Cilj obilježavanja Svjetskog dana bez automobila je jačanje svijesti javnosti o zagađenju zraka, uzrokovanog nepromišljenom upotrebom automobila, te korištenju alternativnih prevoznih sredstava poput javnog prevoza, bicikala ili pješačenja. Na samom obilježavanju zatekli smo mlade ljude. Kažu da su svjesni činjenice da svi zajedno moramo zaštititi životnu sredinu, ali i da je u tome njihova velika uloga. Ja sam ovdje prvenstveno zato što mislim da na mladima svijet ostaje, te da mi kao mladi ljudi vrlo lako možemo da probudimo svijest naših vršnjaka, da širimo dobre vijesti, da naučimo nešto novo, to podijelimo s našim ukućanima, u školi i u slobodnim aktivnostima. Smatram da trebamo povećati svijest i srednjoškolaca i građana, prvobitno srednjoškolaca, zato što smo mi ti koji nose budućnost ove države i svega, tako smatram da ovime možemo smanjiti ono klasično gušenje tokom zime i možemo živjeti jedan veoma lakši i bolji život. Ovaj dan se u Tuzlanskom kantonu obilježava već 15 godina u organizaciji ekološkog pokreta Eko Zeleni Tuzla. Danas kada sagledamo da naš grad ima preko 130.000 stanovnika, da se u njemu svakodnevno vozi na desetine hiljada automobila, možemo shvatiti kako on štetno utiče na nas. Mi smo izvršili neka ispitivanja i vidjeli da preko 80% automobila, evo, koji će se danas voditi u gradu Tuzli, vozi jedno lice. To je ekološki neprihvatljivo. Automobili učestvuju sa oko 15-25% u ukupnom zagađenju zraka. Vlada Tuzlanskog kantona zajedno sa resornim ministarstvom nastoji da skrene pažnju o značaju korištenja sredstava masovnog prevoza. Kažu, time bi se značajno doprinijelo smanjenju sveukupnog zagađenja. Prema nekim podacima sa kojima mi raspolažemo u ministarstvu, prosječna popunjenost putničkog automobila na području našeg kantona, a slični su rezultati na području kompletne Bosne i Hercegovine, 1,2 putnika u osobnom vozilu, što je jako mala popunjenost. Ako imamo u vidu da jedan autobus koji ima kapacitet od 30 do 50 sjedišta može da zamijeni 30 do 40 osobnih vozila, u svakom slučaju, znači, treba dati prednost vozilima masovnog prevoza putnika. Međunarodni dan bez automobila u Tuzli se obilježava od 2002. godine, kada je vlada Tuzlanskog kantona potpisala povelju o danu bez automobila.